Mi smo, evo, Medžlis koji prati ova naša dešavanja, pravi i evo programe i rasporede, u svoje aktivnosti smo uvrstili da ove godine po prvi puta organiziramo ovaj memorijalni turnir. Islamska zajednica u cjelini je takva zajednica koja voli, cijeni i poštuje sve one koji se evo u svome životu, u svome radu, u svome poslu eksponiraju u onim stvarima koje su korisne i koje su dobre. Islam pozitivno gleda na sport i sve ono što se evo u sportu dešava. Pa smo i mi evo kazali da ovaj naš ženski svijet, ženska populacija, ova naša djeca ili ove naše djevojčice i djevojke koje pohađaju mektebe naše na području našeg Medžlisa zaslužuju da se takmiče evo u odbojci. Čak evo da i nije preselila ova naša Merijem, mi bi organizirali za ove naše djevojčice, ali evo sad imamo i povod i razlog. Mislim da smo na ovakav način iskazali poštovanje i prema zajednici u kojoj jesmo, i prema porodici Merijeme, i prema rahmetli jeli našoj Merijemi koja je ostavila ovaj dunjaluk, jeli mlada koja je evo danas ako Bog da u onom prostoru koji Allah Đelešanuhu govori da je prostor siguran za one koji preseli. Pogotovo je ovo mlado, jeli čeljade, mlad insan, ona će ako Bog da imati pravo da se zauzima prije svega evo za svoje roditelje, ali mi ćemo ovdje danas pokazati da volimo odbojku i da naše djevojčice znaju igrati, znaju učiti, znaju klanjati, znaju postiti, znaju slušati roditelje, znaju evo govoriti za naše medije i mi na takav način ovu našu djecu trebamo odgajati, prije svega da ne bježe od uzvišenog Allaha Đerlešanu, da ne bježe od vjere, da ne bježe ni od čega onoga što je pozitivno. Neka bježe od onoga što je haram i ono što je zabranjeno.